situacija, znamo da je, jel, tragičan slučaj. Je li ovo prvi put da se ovako nešto dogodilo? Vi ste bili zapovjednik, znali ste se osobno? Iza Domovinskog rata, da. Iza Domovinskog rata, kad smo imali tri poginula u vrijeme ratnih događanja, ovo je prva takva situacija. Ali sigurno nije prva situacija kad su vatrogasci se nalazili u ovakvoj situaciji, pa su iznašli neko rješenje. Da... Mogli smo čuti i od ministra, i znamo, Goran je bio jedan obučeni vatrogasac, rekli ste, on nije nikad... Goran je bio jedan vatrogasac koji je živio za vatrogasac. Znači, on vam je u svom životu bio na natjecanjima svim mogućim, koji su jako naporni i jako zahtjevni natjecanja. Išao je od Njemačke, Austrije, Slovenije do Hrvatske i šire, znači. I što se tiče njegove fizičke spreme, bio je sigurno možda je u Hrvatskoj jedan od najspremnijih vatrogasaca za intervencije. A druga stvar je što je on živio i za vatrogasce, što je bio jedan i predsjednik sindikata. Znači, borio se i za prava svih vatrogasaca da dobiju bolje uvjete i bolje plaće i bolje, ne znam. Tako da smo mi prije, ne znam, 4-5 godina uspjeli zajedno s njime dobiti stvarno velika prava od grada Dubrovnika i od, gdje su oni spoznali da smo mi stvarno neki kolektiv koji je na usluzi svim građanima. Tako da, evo, mogu samo reći da je javna vatrogasna postrojba i DVD Orašak sigurno ovim gubitkom izgubilo jako. Kako izgledao jučerašnji njegov odlazak na intervenciju? Ovo čak nije bila ni njegova smrt. Pa inače, od kad je dobrovoljno društvo u Orašcu, pa dok kad smo mi došli sa ispostavom tu, ljudi oko doma su vezani za te vatrogasce. Znači, oni sa zvukom sirene svi zajedno dolaze tu u dom, idu na gašenje požara. Znači, automatski čin zasvira jedno auto koji izlazi, oni svi dođu. Tako je naš Goran i jučer pošao. Je li može nešto više o samom požaru? Jučerašnji požar je stvarno bila jedna sinergija od aviona do zemaljskih snaga. Znači, mi smo tu imali 80 vatrogasaca koji smo podijelili na 4-5 sektora. Odradio se taj posao vrhunski. Stvarno, zahvaljivam i zračnim snagama, koliko god su rastegnuti. Oni su došli u vrlo kratkom vremenu do nas. Opet govorim, oni su daleko, ali su došli u vrlo kratkom vremenu. I uspjeli smo ga okružiti, znači, sa svim cijevima. Znači, to je 4-5 km cijevi koji su po vrhovima brda i da vam ne kazivam kuda smo rastegli. Da bi negdje popodne sjeli onako zadovoljni za stol i onda smo nasepali vodu. Sepali vodu. Rekli ste, on se u jednom trenutku bi se odvojio od cijele skupine. Sad, Njegova posljednja komunikacija s vama. Zadnja komunikacija je bila, to samo možemo reći jer državno odvjetništvo i policija rade izvid. Zadnja njegova komunikacija sa svojim vatrogascima je bilo, ja idem naprijed, pokušat ću ga ugasit, prigasit, evo, ne znam što je točno rekao. To je bila zadnja komunikacija. I to je bilo oko koliko sati? Pa negdje oko 1:30. U podne? Da. Možete nam reći trenutna situacija? Trenutna situacija na požaru je dobra. Mislim, čak ćemo povući dio snaga sa određenog dijela požarišta, ostat ćemo i noćas na jednom dijelu požarišta, tako da ako bude situacija ovako ujutro, mogli bi se potpuno povući sa požara. Ali vam je veći problem od ovoga požara je možda sama atmosfera u postrojbi. Vlada neka letargija. Tako da, ne znam kako ću podići ljudi. Da, hvala. Hvala.